Biskup Mate Uzinić predvodio je misno slavlje na Božiću u Dubrovačkoj katedrali. Poručio je vjernicima kako se Boga ne smijemo bojati, već ga slobodno ljubiti kako bi mogli postati djeca Božja. Božićne čestitke su građanima uputili dubrovački biskup Monsignor Mate Uzinić, župan Dubrovačko-neretvanski Nikola Dobroslavić i gradonačelnik Dubrovnika Mato Franković. Badnjak prošao mirno s tek nekoliko manjih intervencija, izdano upozorenje vezano za pirotehnička sredstva. Dobar večer, poštovani gledatelji, sretan vam Božić. Na blagdan rođenja Kristova u katedrali Gospe Velike, dubrovački biskup Monsignor Mate Uzinić predvodio je misno slavlje, tijekom kojeg je svim vjernicima uputio značajne poruke. Svjetlo istinsko koje presvjetljuje svakog čovjeka dođe na svijet, bijaše na svijetu i svijet po njemu posta i svijet ga ne upozna. Na temelju ovih riječi iz Evanđelja biskup Uzinić je istaknuo kako nam tužna sudbina Isusa Krista nosi i nešto pozitivno. Bog nije onaj koji prisiljava. Bog je onaj koji se nudi. Bog ne koristi svoju moć da bi nam nametnuo svoju logiku, nego nam nudi svoju ljubav. Napomenuo je kako Bog ne želi da ga se bojimo, već da ga slobodno ljubimo. I da tako slobodno ga ljubimo, ljubeći dobijemo moć, kaže Ivan, onima koji ga primiše, podade moć da postanu djeca Božja. Utjelovljenjem Božje riječi u nama moći ćemo služiti drugima u ljubavi, baš poput Marije, objasnio je Monsignor Uzinić. To naše služenje unutar vlastite obitelji u ljubavi je utjelovljenje riječi. Riječ se u nama želi utjeloviti i u svojoj riječi, u molitvi, sakramentima, osobito u Euharistiji. Govoreći s Ambona, zapitao se hoćemo li Isusa prepoznati u svima koji nam dolaze, osvrnuši se tako i na zakon o pravu na pobačaj. Među onima o kojima Isus govori su, priznajemo to u ozračju nastavka rasprave o prekidu trudnoće, nerođeni koji su i dalje u opasnosti da budu neprihvaćeni, kako u našoj društvenoj stvarnosti, tako i među nama kršćanima. I to da su neprihvaćeni među nama kršćanima, to je zapravo istinska tragedija, veća od toga kakav će sutra biti zakon o prekidu trudnoće. Dotaknuo se imigranata koji su često tema u medijima, te istaknuo kako i u njima trebamo pronaći Isusa koji je i sam bio izbjeglica, ali i ponuditi im našu pomoć. Bolje je i 100 put pogriješiti čineći dobro, nego jednom ne čineći. Uostalom, zar i Bog nije u Isusu toliko puta i s nama riskirao i riskira? Zato mu se i dogodilo i događa da za njega nije bilo i često nema mjesta u našim svratištima. Zato mu se i događa da ga njegovi nisu primili, da ga ne primaju. Na kraju je poručio vjernicima da dozvole Božjoj ljubavi da dodije na njihova srca kako bi mogli svi biti djeca Božja šireći njegovu riječ. Čestitke i lijepe želje uz blagdan Božića građanima su uputili biskup dubrovački Monsignor Mate Uzinić, župan Nikola Dobroslavić i gradonačelnik Mato Franković. Bog nije došao u slavi i veličanstvu da ga se bojimo. Došao je kao dijete da ga ljubimo. Došao je kao dijete jer nas ljubi. Evo, svima vama, dragi prijatelji, želim da u Božiću susretnete tu Božju ljubav, da vas ona dotakne i da u vama izazove ljubav prema Bogu, ali i prema bližnjima, kako bi nam svima Božić bio uistinu blagdan ljubavi. S tom željom svima vama i svima vašima želim sretan Božić i blagoslovljenu novu 2019. godinu. Poštovani sugrađani, Božić je naš veliki i lijepi blagdan, duboko usađen u dušu našega naroda. Božić nas poziva činiti dobro, uvažavati druge, biti solidaran
darivati. Želim da vam Božić donese mir i radost u vaše obitelji i da blagdane provedete u zadovoljstvu sa svojim najmilijima. Sretan vam i blagoslovljen Božić. Svim žiteljima grada Dubrovnika i svim žiteljima Dubrovačko-neretvanske županije prije svega želim puno sreće i zdravlja. Želim vam da ovaj Božić provedete u miru, blagostanju u krugu vaših obitelji. Sve najbolje vam želim, čestit vam Božić ovaj 2018. Božić je dan kada bi sve obitelji trebale biti zajedno, a uz zajedničko druženje svaka od njih ima i neke svoje male tradicije. Pokušali smo od naših sugrađana, ali i posjetitelja saznati koje. Osim odlaskom na misu, vjernici Božić slave u krugu najmilijih. Šetajući stradunom, pitali smo naše sugrađane kako oni slave blagdan Kristova rođenja. Slavimo ga obiteljski, sa djecom, s unučadima. U obitelji. Je li ima neka posebna tradicija? Pa ima tradicija, evo, zelena menestra. I pikre. I prikle, i hrostule. To je tradicija našega Božića. Naš je običaj da smo svi zajedno, da svi zajedno kitimo bor. I to je to, jednostavno uživamo lijepo. Pa evo mi u krugu obitelji slavimo Božić. To je dan rođenja našeg Isusa Krista u kojeg mi vjerujemo. Na takav način odgajamo svoju djecu. Evo u krugu obitelji smo ga proslavili. Bilo je svega obilja, kolača, jela i eto. Pa evo, Božić se slavi već početkom adventa. Počinjemo se pripremati za Božić. Pa onda tu Sveti Nikola, veselje za najmlađe. A onda je tradicionalno badnji dan, jede se bakalar u krugu obitelji i onda se po mogućnosti ide na ponoćku ili evo kao mi ujutro na Božićnu svetu misu. Kao i svi ostali, skupimo se doma obiteljski, pokušavamo svi biti u to vrijeme nekako kod kuće, jako, jako je teško. Kitimo bor, pripravamo neke poklone za ove najmlađe, veselimo se, idemo na misu. Ujutro pokušavamo na ponoćku pa i ujutro i na kraju krajeva ručak božićni svi skupa. Poanta je da budemo svi skupa to neko vrijeme koje je, ajmo reći, najbitnije i za obitelj i to je to, eto, ništa nešto posebno. Eto. Neki su baš u Dubrovniku odlučili doći proslaviti Božić na svoj način i tako stvoriti novu tradiciju. 45 godina smo slavili sa familijom, sad ovdje u hotelu i sami smo. Djeca su svojim putem. Vi što je veliki, prepostavljam. Da, 40 godina, 6 unučadi, svega imamo. Što je neka najvažnija tradicija koju ono, na Božić, ono što ste u hotelu, što nešto zajednički radite? Idem uveče na misu, svetu misu, blagoslov i sutra isto na misu i blagoslov i to je to, molitva. U sve lijepo što su naši sugovornici rekli, najmanje što možemo je poželjeti vam da ovaj dan provedete sretni i u blizini najdražih. Sretan vam Božić. Badnjak je srećom za Dubrovačke hitne službe ostao miran bez ozbiljnijih intervencija. Posjetili smo dežurne vatrogasce, policiju i službu hitne pomoći kako bismo doznali kakvo je stanje na terenu. Dubrovačke hitne službe ovih blagdana nemaju puno posla. Iako dežuraju, intervencije su minimalne i manje ozbiljne. Noć je protekla mirno, bez posebnosti, bez incidenata. Da li su policajci bili aktivni, kakva je situacija bila, jesu bili u ophodnjama? Bili su cijelu noć, dežurali su, ali nije bilo potreba za neke veće intervencije. Hitna pomoć je pak izašla na nekoliko manjih intervencija. Badnja noć nam je protekla relativno mirno, s par manjih intervencija, uključujući jednu prometnu nesreću. Kakve su posljedice bile, su svi dobro? Je, sve je u redu. Vatrogasci su imali manju intervenciju, zbog čega iz javne vatrogasne postrojbe Dubrovački vatrogasci pozivaju na oprez pri korištenju pirotehničkih sredstava. Pa relativno mirno, imali smo dvije intervencije, nekako pilanje stabla dole na Lapatskoj obali i nekakve kontejnere na tenturi u rijeci Dubrovačkoj, 4 kontejnera plastična izgorila su, nažalost, ali svo zlo sati. Je li se zna uzrok požara? A, pirotehnika, standardno. Je li možemo neku preporuku našim građanima, s obzirom za ovo vrijeme kada vole koristiti pirotehniku, kako najbolje se ponaša? A, pirotehnika, apeli se stalno vrte i po televiziji, i po medijima, svim. Što manje i što pametnije sa tim
nije dobro u svakom slučaju koristiti mlađe osobe da to koriste, a nažalost svjedoci smo, događa se stalno nekakve ozljede i tako. Liječnica je dala i nekoliko korisnih savjeta za ove blagdanske dane. Pa u skladu s vremenom je povećan broj pogoršanja osnovne bolesti, posebice srčanih i plućnih bolesnika. Također blagdane vežemo i za stol pun hrane, no za sad nismo zabilježili niti jedan slučaj uzrokovan prekomjernom konzumacijom hrane. Mi svakako apeliramo na vozače da ne konzumiraju alkohol, da oprezno voze i naravno na sve građane da budu vrlo pažljivi što se tiče uporabe pirotehničkih sredstava sljedećih nekoliko dana. Miran Božić za hitne službe, ali i sve ostale, ono što naravno svi priželjkuju. Četvrti po redu humanitarni koncert božićnih pjesama Dubrovačkih klapa u Crkvi Svetog Mihajla u Lapadu održat će se u petak 28. prosinca. Detaljnije donosimo u kratkom informativnom bloku vijesti. U proteklom tjednu na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježeno je 14 prometnih nesreća, od kojih je 7 s ozlijeđenim osobama, u kojima je jedna osoba zadobila teške tjelesne ozljede, dok je 7 osoba lakše ozlijeđeno. S materijalnom štetom zabilježeno je 7 prometnih nesreća. Provodeći mjere kontrole prometa, policijski službenici su protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 397 represivnih mjera. Više od 180 osoba je sankcionirano zbog prekoračenja dopuštene brzine kretanja. 13 osoba je kažnjeno zbog nekorištenja sigurnosnog pojasa, a više od 30 zbog vožnje u alkoholiziranom stanju. Odlične vijesti za sve vozače. Kako se neslužbeno doznaje, gorivo bi trebalo pojeftiniti, pa bi tako prosječni spremnik dizela i benzina mogao pojeftiniti za 10 kuna. A prosječni spremnik autoplina od 50 litara mogao bi zadržati istu cijenu. U petak 28. prosinca 2018. godine s početkom u 19 sati Župa Svetog Mihajla organizirat će četvrti po redu humanitarni koncert božićnih pjesama Dubrovačkih klapa u Novoj crkvi. Nastupit će klape Raguza, Skontradura, Čilipi, Amfora, Raguza Vekija, Staglin, Kolafjaka i klapa Atlant. Kao i proteklih godina, koncert će biti humanitarnog karaktera. Prikupljaju se financijska sredstva za nabavu 2 aparata za što bezbolnije operacije pacijenata kirurškog odjela Opće bolnice Dubrovnik. Sutra na programu Dubrovačke televizije s početkom u 20.45 donosimo dnevnik na znakovnom jeziku. Sve ove, ali i ostale vijesti pratite na našoj internet funestri. Nakon 2,5 mjeseca završene su prva i druga podfaza radova izgradnje druge faze oborinske odvodnje Vukovarske ulice i sanacije dijela sustava javne vodoopskrbe i odvodnje otpadnih voda, a odvijanje prometa od subote vraćeno je u redovan režim. U sklopu ove važne investicije u komunalnu infrastrukturu, osim radova i izgradnje sustava oborinske odvodnje, a u suradnji s vodovodom, izvršena je i izmjena postojeće odvodnje otpadnih voda, saniran je dio vodoopskrbne mreže, te je izrađen i spoj na oborinsku odvodnju Šipčinske ulice. Nakon blagdana radovi će se nastaviti na dionici od ulaza u centar Merkante do Inine benzinske pumpe, a izgled jedne od glavnih gradskih prometnica upotpunit će i uređenje nogostupa. Bilo je to sve za večeras. Želimo vam ugodan nastavak ove blagdanske večeri. Do sutra, srdačan pozdrav!